Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, u nastavku donosimo sljedeće vijesti. Pomoć pri obnovi ili kupnji kuće. U općini Sopje ovom demografskom mjerom pokušavaju zaustaviti iseljavanje mladih. Do sada je pomoć iskoristilo 8 obitelji. Treći ponedjeljak u godini najdepresivniji je dan. Istražujemo vjeruju li Virovitičani takvom izračunu britanskog sveučilišnog profesora i zbog čega je baš danas najdepresivniji dan u godini. Virovitica domaćin dvoranskog državnog prvenstva u tenisu za seniorke. U 4 dana snage će odmjeriti 25 tenisačica. Odlazak mladih trbuhom za kruhom ispraznio je Slavoniju. Sreću su mnogi pronašli izvan granica Hrvatske, a neki još uvijek razmišljaju o odlasku. Jer teško ovdje uspijevaju spojiti kraj s krajem, a kamoli riješiti stambeno pitanje. U općini Sopje tome su odlučili stati na kraj. Jedna od mjera kojom pokušavaju zadržati mlade je novčana pripomoć za obnovu, ali i kupnju kuće. Prvi natječaj proveli su lani, a zbog velikog interesa mjeru namjeravaju nastaviti i ove godine. Pomoć je do sada iskoristilo 8 obitelji koje će svoju budućnost graditi upravo u općini Sopje. Graditi kuću od temelja zahtjevan je i dugotrajan posao, ali i onaj koji iziskuje velika novčana sredstva. Unatoč tome, Tomislav Šantak gradnju vlastite kuće započeo je, ne računajući na pomoć općine u kojoj živi. No ugodno se iznenadio natječajem kojim je općina Sopje prošle godine prvi puta počela novčano pomagati u stambenom zbrinjavanju mladih obitelji. Ta sredstva koja su vam dobio, otprilike 17.000 kuna ili slično, su dobro došla da se plati nekoliko računa. Znači, pripomoglo je nastavku radova na gradnji kuće. U koju planira useliti do iduće zime. U vrijeme kada većina mladih odlazi iz ruralnih krajeva, Tomislav i njegova šesteročlana obitelj budućnost vide u toj općini. Jer ona im, kaže, pruža sve ono potrebno za ugodan život. Ja volim život na selu, ja volim tajmo reći mirniji život u većem prostoru. A osim Tomislava i njegove obitelji, pomoć općine Sopje u stambenom zbrinjavanju dobila je još 7 obitelji koje su zadovoljile uvjete natječaja. Svi oni svoju budućnost vide u toj općini koja prema zadnjem popisu ima oko 2300 stanovnika. Zamisao je bila takva da koncipiramo natječaj u dva segmenta, dakle za kupovinu nekretnine i za obnovu. Svi oni koji su se prijavili na natječaj su i prošli, odnosno ispunili su formalne uvjete natječaja. Dakle, radi se o 8 mladih obitelji. Pa je tako za adaptaciju kuće bilo moguće dobiti do 10.000, a za kupnju do 20.000 kuna. U općini su za tu mjeru prošle godine izdvojili 126.000 kuna. Nadam se da će ovo biti jedna od mjera koja će potaknuti mlade da ostanu ovdje. Iako su prošle godine prvi puta imali takav natječaj, zbog dobrog odaziva ponovit će ga i ove godine. Proračun općine za ovu godinu iznosi nešto više od 18 milijuna kuna, a izdvojit će ističu sredstava koliko bude potrebno. Odlučili smo ovaj natječaj provesti i ove godine i sve naredne godine dokad to bude bilo potrebno. Smatram da je ovo jedna dobra mjera za uostalom i demografsku obnovu, da mladi ljudi ostanu na području općine Sopje. Izdvojit ćemo sredstava koliko to bude potrebno. Dakle, postoji rebalans proračuna, ako to bude bilo 10, 15, 20, nebitno koliko, izdvojit ćemo sredstva koliko bude bilo potrebno da se svi prijavitelji zadovolje. A za sada mjera se pokazala uspješnom i prijavitelji sretni jer... Svaka pripomoć je dobro došla. Kažem, iako možda najbolja pripomoć je ovo što je, očekujemo izgradnju tog vrtića, zato jer kao meni sa čovjekom sa više male djece, to je bilo nešto što sam se zalagao jako, jako, jako dugo. Tako da svaka pripomoć koja će pomoći nekome da ostane ovdje je dobro došla. Pa je to mali korak u građenju bolje budućnosti u ruralnim mjestima. Ostanak mladih obitelji u područjima zahvaćenim prekomjernim iseljavanjem znači i život za ta mjesta, ali i za ljude koji u njima žive.
Danas je najdepresivniji dan u godini. Tako je barem prije 15 godina izračunao britanski sveučilišni profesor Cliff Arnall. Osmislio je formulu prema kojoj je treći ponedjeljak u godini najdepresivniji. I to zbog brojnih negativnih čimbenika, poput tmurnog i hladnog vremena, nedostatka novca koji su prouzročili blagdani, te suočavanja s nemogućnošću izvršavanja novogodišnjih odluka. Stručnjaci pak misle da ne postoji znanstveni temelj za takve izračune. Slično misle i Virovitičani. Ružno i tmurno vrijeme, hladnoća, prazan novčanik. I tako od početka godine. Skupilo se pregršte negativnih utjecaja, pa je danas, prema nekima, najdepresivniji dan u godini. To osjetim i po sebi. Osjetite? Da, kako, i muž isto iz Osijeka, on je bio na operaciji. Depresivan, priča neke stvari za koje ja pojma nemam, ali ne želim ga uznemiravati. Pa nije, dobar je. Meni je za sad još dobro. Do navečer se ne znači biti, leći još dobro, hoće ili neće, kakav, inače dobro. Meni nije, ne. Ja nisam depresivna nikada. Ideja o najdepresivnijem danu u godini stigla je još 2005. godine iz Velike Britanije. Na poticaj marketinških stručnjaka sveučilišni profesor Cliff Arnall osmislio je formulu kojom je došao do izračuna da je treći ponedjeljak u godini najdepresivniji dan. Turistička agencija za koju je radio taj podatak tada koristila kao poticaj za prodaju svojih aranžmana, a Arnallova formula i ideja o najdepresivnijem danu uvriježila se u cijelom svijetu. Vi niste depresivni? Ne, hvala. Ne, hvala Bogu, nisam. Da. Mnogi takvo poimanje i interpretiranje čimbenika koji utječu na raspoloženje ne pripisuju godišnjem dobu i vremenskim uvjetima. Mislim da nema, da je to osoban izbor. Ko je depresivan, ko nije. Sad svi imamo problema u životu i možda bolesti ovog onoga, ali evo, pa danas baš nije tako ružan dan. Baš se malo otoplilo iz vedro. Ljudi su, kako pričaju, nezadovoljni malo, a ja vidim da im dobro ide, samo što nikad su nisu zadovoljni. Ne znam šta hoću. Htjeli bi, mislim, moje mišljenje, htjeli bi da dobe puno novca, da ne rade puno. Razumijete, a bez toga nema ništa. Danas ti ljudi takvi kakvi jesu, jel? Ima bolji, ima lošiji. I onda ako se družiš sa tim koji ima lošiji, onda ti dati on to presiju, onda to ti je to. Jel? Ali ne žalimo se. Ne bi se smili žaliti. Jel? Mislim da je sve stanje u društvu kako je i to je to. Psiholozi tvrde da nema znanstvene osnove koja utvrđuje najdepresivniji dan. No činjenica je da depresija postaje sve veći javnozdravstveni problem u Hrvatskoj. Prema procjenama Svjetske zdravstvene organizacije, gotovo 200.000 ljudi u ovom trenutku u Hrvatskoj pati od depresije. Događa se u svakoj životnoj dobi, a najčešće je između adolescencije i 45. godine života, dok je prosječna dob javljanja 27 godina. Rizik za oboljevanje je veći kod žena nego kod muškaraca, a manifestira se sniženim raspoloženjem, gubitkom volje, energije, interesa i inicijative, oskudnom emocionalnom reakcijom, osjećajem krivnje, smetnjama nagona. Mogu se javiti i suicidalne misli ili pokušaj. A kako se boriti protiv toga? Kako? Većinom lijekovima. Samo treba biti dovoljno volje, a kad si ljut, onda se ugrize za ruku i pošuti i ideš dalje. Lagat sam sebi da će biti bolje i smijat se. Jer inače tako da ne radim, pukla bi kukukica. Ni po povoća mi ne briješla. Slično savjetuju i stručnjaci. Krećite se, vježbajte, što više vremena boravite na dnevnom svjetlu, u prirodi, na svježem zraku i suncu. Odvojite vrijeme za uživanje u stvarima koje volite. Svaki dan odvojite barem pola sata samo za sebe. Bilo da se radi o toploj kupki, meditaciji, čitanju knjige i sličnom. Osjetite li simptome depresije koji traju duže od 2 tjedna, potražite stručnu pomoć. I imajte na umu da, kako za neke postoji najdepresivniji, izračunali su i koji je dan najsretniji u godini, a on prema istim istraživanjima pada između 21. i 24. lipnja. Jučer je počelo i traje do srijede. Virovitica je domaćin otvorenog dvoranskog državnog prvenstva za seniorke u tenisu. Na natjecanju nastupa 25 tenisačica iz teniskih klubova diljem Hrvatske.
Nika Svetec mlada je tenisačica iz Varaždina i trostruka viceprvakinja Hrvatske do 18 godina. Iza nje su brojne natjecanja, a ovih dana sudjeluje na dvoranskom prvenstvu Hrvatske koje se po prvi puta održava u Virovitici. Tenis igram već 11 godina, dosta su dobri rezultati, stvarno jako sam zadovoljna i očekujem sanje turnira, stvarno daću sve od sebe, podloga mi iskreno jako paše, dosta visoki odskok i stvarno se nadam mogu svoj turnir. Prvenstvo je započelo u nedjelju i traje 4 dana. Sudjeluje 25 tenisačica seniorskog uzrasta iz cijele Hrvatske. Djevojke su ono, ajde idemo reći iz cijele Hrvatske, Varaždin, Rijeka, Zagreb, Opatija, ne znam, Osijek, Vinkovci i tako, jel? Pa ono, kako su se prijavile, uglavnom iz cijele Hrvatske. Zahvaljujući terenima Viroexpo hale koji zadovoljavaju kriterije za održavanje ovakvog turnira, Virovitica je po prvi puta postala domaćin dvoranskih prvenstava u tenisu. Svi ono, igračice i roditelji, treneri, ono, svi su super zadovoljni sa ovim objektom, jel? Ovakvih objekata nema puno, tako da eto, super. Zadovoljan je i Mario Belamarić, trener IT-ima iz Zagreba, koji je na natjecanje doveo 4 mlade tenisačice za koje se nada da će postići dobre rezultate. Nije prejako seniorsko prvenstvo, ima 1-2 cure koje se možda izdvajaju, ostalo svi imaju šanse otići dosta daleko. A čini se da je ovo tek početak kada su u pitanju dvoranski turniri u Virovitici. Mi smo sad konkurentni sa ovom dvoranom i nama je želja da svaki mjesec tokom zimskog perioda organiziramo turnire, znači kalendaru Hrvatskog teniskog saveza i konkurenciji 12 godina, 14 godina, 16 godina, 18 godina. Mislim da ćemo svake zime organizirati državna prvenstva oficijalno. Iduće prvenstvo u Virovitici održava se već ovog vikenda. Riječ je o dvoranskom prvenstvu Hrvatske u kategoriji juniorki. Započet će kvalifikacijama u subotu. Pogledajmo još i prognozu vremena. U većem dijelu unutrašnjosti sutra će biti oblačno i maglovito, a u sredine dana moguća su sunčana razdoblja, uglavnom u gorju. Vjetar će biti slab. Na Jadranu će još u prvom dijelu dana puhati umjerena i jaka na udare i olujna bura koja će postupno slabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura bit će od minus 2 do 2, na Jadranu od 3 do 7, a najviša dnevna između 0 i 5, na Jadranu od 8 do 13 Celzijevih stupnjeva. U unutrašnjosti Hrvatske su uz moguće dulje zadržavanje jutarnje magle i niske naoblake te uz razmjerno niske noćne temperature zraka moguće manje smetnje kod srčanih i plućnih bolesnika. Na Jadranu će prevladavati povoljne biometeorološke prilike pa će boravak na otvorenom biti ugodan i bez pojačane zaštite od hladnoće. U danima pred nama u unutrašnjosti će ujutro biti magla i niski oblaci, a danju su moguća sunčana razdoblja, osobito u gorju. Niski oblaci se mjestimice mogu i dulje zadržati, o čemu će ovisiti i temperatura zraka. Vjetar će na kopnu biti slab, u petak uglavnom u gorju do umjeren jugozapadni. Na Jadranu će puhati umjeren sjeverozapadnjak, osobito prema otvorenom moru. U četvrtak će zapuhati bura koja će u petak okrenuti na jugo. Od srijede će jutra na kopnu biti hladnije. Toliko za danas, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Budite s nama i sutra u isto vrijeme, na istom mjestu. Do tada, lijep pozdrav!